Ali gledano iz pozicije Srbije, doktor Milovan Milovanović, možda bi mu trebali podignuti spomenik u Beogradu i uvrstiti ga u udžbenik. Racionalno pogađanje i bolji život sviju. Na Milovanovića, koji je bio ministar vanjskih poslova. On je sjedio ovako uveče kao i mi i rekapitulirao je što je radio tog dana. I sačuvan je dopis na 2 stranice. I među ostalim tu piše, kaže, jugoslavenstvo je prihvatljivo samo kao kulturna kategorija. To je broj 1. U situaciji kad su u Hrvatskoj pjevali hvalospjeve jugoslavenstvu, političkom. A na drugom mjestu kaže, Srbi nemaju dovoljno snage da bi odvojili teritorije na kojima žive i priključili ih Srbiji. Sad kad pogledamo od 1990. na ovamo, da je netko pročitao taj dopis, memorandum doktora Milovana Milovanovića i da ga je shvatio ozbiljno, možda bi i u Hrvatskoj i u Srbiji bilo 100.000 ljudi više živih, na primjer. Jer se Milovan Milovanović, ako postoji drugi svijet, smijao se sa drugog svijeta. Pa jesam vam rekao da to ne može biti. Dakle, povijest nas zatekne. Preporučujem svima, oni gledatelji koji su iz Srbije, toplo preporučujem Milovana Milovanovića. Jesu li trebali poslušati Milovana Milovanovića? Srbi ne mogu odvojiti teritorije na kojima žive u drugim državama. Milovan Milovanović, ja ću to ponoviti, ako postoji onaj svijet, ako postoji sve ono, možda sa smiješkom, možda sa zažaljenjem, gleda što rade njegovi zemljaci. U tom smislu je neisplativo. Recimo, u Srbiji je jedan, Austro-Ugarska je naravno imala, dakle, jedan parlamentarni zastupnik koji je bio visoko obrazovani gospodin i koji je šetao po Balkanu i ispitivao što se zbiva. Bio je više puta u Beogradu i onda ti odeš, popričaš sa predsjednikom vlade, ti službeno nisi nitko. Ali svi znaju da si ti bečka vlada. Među ostalim, predsjednik vlade kaže ovako, mi volimo Rusiju, ali kad je u pitanju zarada, svi gledamo prema Austro-Ugarskoj. I sad je čitav taj koncept njihove revolucionarnosti je možda pogrešan. Jer danas mogu kazati, mi volimo Rusiju, ali kad je u pitanju zarada gledamo prema Europi. I to je tako jedna realistična brutalnost koja možda pokazuje da je politika neuspješna na kraju suma sumarum. A sad opet posebna je priča što je Hrvatska u tome, jer teško je, bez obzira koliko sam ja objektivan, teško mi je odvojiti činjenicu Hrvatsku što je proživjela u 20. stoljeću. I ta mega king size Srbija. Ali gledano iz pozicije Srbije, doktor Milovan Milovanović, možda bi mu trebali podignuti spomenik u Beogradu i uvrstiti ga u udžbenik. Racionalno pogađanje i bolji život sviju. Milovanovića. Jesu li trebali poslušati Milovana Milovanovića? Srbi ne mogu odvojiti teritorije na kojima žive u drugim državama. Milovan Milovanović, ja ću to ponoviti, ako postoji onaj svijet, ako postoji sve ono, možda sa smiješkom, možda sa zažaljenjem, gleda što rade njegovi zemljaci. U tom smislu je neisplativo. Recimo, u Srbiji je jedan, Austro-Ugarska je naravno imala, dakle, jedan parlamentarni zastupnik koji je bio visoko obrazovani gospodin i koji je šetao po Balkanu i ispitivao što se zbiva.
bio je više puta u Beogradu i onda ti odeš, popričaš sa predsjednikom vlade, ti službeno nisi nitko. Ali svi znaju da si ti bečka vlada. Među ostalim, predsjednik vlade kaže ovako: mi volimo Rusiju, ali kad je u pitanju zarada, svi gledamo prema Austro-Ugarskoj. Mhm. I sad je čitav taj koncept njihove revolucionarnosti je možda pogrešan. Jer danas mogu kazat: mi volimo Rusiju, ali kad je u pitanju zarada gledamo prema Europi. I to je tako jedna realistična brutalnost koja možda pokazuje da je politika neuspješna na kraju suma sumarum. A sad opet posebna je priča što je Hrvatska u tome, jer teško je, bez obzira koliko sam ja objektivan, teško mi je odvojiti činjenicu Hrvatsku što je proživjela u 20. stoljeću. I ta mega king size Srbija. Ali gledano iz pozicije Srbije, doktor Milovan Milovanović, možda bi mu trebali podignuti spomenik u Beogradu i uvrstiti ga u udžbenik. Racionalno pogađanje i bolji život sviju. Da.